U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Draga braćo i sestre, okupljeni danas u ovoj našoj crkvi da proslavimo uskrsnuće našega Gospodina, da osvježimo i podsvjestimo si što je temeljno za našu vjeru, a to je prazan grob, uskrsli Gospodin i njegovo obećanje da ćemo i mi nakon ovoga života uskrsnuti zajedno s njime, da smrt više nema zadnju riječ u našem životu. Pa evo s tom sviješću probudimo u sebi tu veliku radost zbog spoznanja toga što je Bog za nas učinio. Priznajmo svoje slabosti i grijehe i zamolimo ga za oproštenje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Ti si jedini
svevišnji Isuse Kriste, sa Svetim Duhom u slavi Boga Otca. Pomolimo se. Bože, Ti si danas po svojim jedinorođencu pobjedio smrt i nama otvorio pristup vječnom životu. Zato slavimo blagdan njegova uskrsnuća. Obnovi nas, molimo, svojim duhom i daj da i mi uskrsnemo u svjetlo života. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Čitanje djela apostolski. U one dane prozbori Petar: vi znate što se događalo po svoj Judeji, počevši od Galileje, nakon krštenja koje je propovjedao Ivan, kako Isusa iz Nazareta Bog pomaza Duhom Svetim i snagom, njega koji je, jer Bog bijaše s njime, prošao zemljom čineći dobro i ozdravljajući sve kojima bijaše ovladao đavao. Mi smo svjedoci svega što učini u zemlji Judejsko i Jeruzalemu. I njega smakoše, objesivši ga na drvo. Bog ga uskrisi treći dan i dade mu da se očituje, ne svemu narodu, nego svjedocima od Boga predodređenima, nama koji smo s njime zajedno jeli i pili, pošto uskrsnu od mrtvi. On nam i naloži propovjedati narodu i svjedočiti: ovo je onaj kojega Bog postavi sucem živih i mrtvih. Za njega svjedoče svi proroci, da tko god u njega vjeruje, po imenu njegovu prima oproštenje grijeha. Riječ Božja. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Kološanima.
Braćo, ako ste se uskrsnili s Kristom, tražite što je gore, gdje Krist sjedi s desna Bogu. Za onim gore težite, ne za zemaljskim. Ta umrijesite i život je vaš skriven s Kristom u Bogu. Kad se pojavi Krist, život vaš, tada ćete se i vi s njime pojaviti u slavi. Riječ Gospodnja. Svetoj žrtvi uskrsnici, dajte slavu krštenici. Janje ovce oslobodi, Krist nas grešne preporodi. Sa životom smrt se sasta i čudesna borba nasta. Vođa živi pade tada i živ živcat opet vlada. Mario, oreci što je, što ti oko vidjelo je. Grob ja vidje Krista Boga, svjetlu slavu uskrsloga. Anđele i platno bijelo, u kom biješe svjeto tijelo. Ufanje mi uskrslo je, Krist, moj Gospod i sve moje. Pred vama će tamo gdje je cvjetna strana Galileje. Znamo da si doistine uskrsnuo Božji sine. Pobjedniče, kralju divan, budi nama milostivan. Amen. Aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Prvoga dana u tjednu rano ujutro za mraka dođe Marija Magdalena na grob i opazi da je kamen s groba dignut. Otrči stoga i dođe k Šimunu Petru i drugom učeniku kojega Isus ljubio, pa im reče: uzeše Gospodina iz groba i ne znamo gdje ga staviše. Uputiše se onda Petar i onaj drugi učenik i dođoše na grob. Trčahu obojica zajedno, ali onaj drugi učenik prestignu Petra i stiže prvi na grob. Sagne se i opazi povoje gdje leže, ali ne uđe. U to dođe i Šimun Petar, koji je išao za njim i uđe u grob. Ugleda povoje gdje leže i ubrus koji bijaše na glavi Isusovoj, ali nije bio uz povoje, nego napose svijen na jednome mjestu. Tada uđe i onaj drugi učenik koji prvi stiže na grob i vidje i povjerova, jer oni još ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Dva prijatelja našli se ovako na pivi i razgovaraju oni koje glavni u njihovoj kući, da li je muž ili žena. Jedan kaže: kod mene ti je žena glavna, njezina uvijek mora biti zadnja. A ovaj drugi kaže: pa ako je tako, onda izgleda da sam ja glavni u kući. Kaže: pa kako to misliš, pa uvijek je moja zadnja. Pa kako to, pa veli što god žena kaže, ja na kraju kažem da draga. Uvijek nekako, evo, i u argumentima, u raspravama, onaj koji ima zadnju riječ, rekli bismo,
on nekako stavi i zapečati taj kamen na tu raspravu. Zadnja riječ je uvijek ona nekako najsnažnija, najmoćnija, ona koja, evo, pobjeđuje. Pa upravo, evo, na današnji dan kada slavimo Uskrs, nešto se bitno promijenilo u povijesti čovječanstva, u toku ljudskog života, a to je da do ovog trenutka smrt je imala tu zadnju riječ u životu čovjeka. Što se događalo nakon smrti, evo, u različitim religijama, kulturama, drugačije se tumačilo. Neki su išli u Šeol, neki su išli u Kad, neki su se reinkarnirali ponovno i ponovno u nekim različitim oblicima života. Ali evo, Isus svojim uskrsnućem donosi tu jednu revoluciju u svijesti čovjeka i to jedno beznađe koje možemo usporediti s jednim vrtlogom gdje je dno ta smrt i koje ovo sve vuče prema tome, prema sebi, toj smrti. Isus je onaj koji je prekinuo taj vrtlog, onaj koji nas izvlači iz tog vrtloga, onaj koji je pobjedio smrt i uskrsnuo, koji je, evo, taj koji je život, ali koji nama isto tako obećaje to dioništvo u vječnosti, u zajedništvu sa svetima, s anđelima Božjim, u zajedništvu s našim Gospodinom. Kako je to lijepo, evo, rekao pokojni sada fra Bonaventura Duda, kaže: smrt Isusovim uskrsnućem više nije točka, završena rečenica, nego postaje dvotočka. I nakon dvotočke, dakle, nastavlja se onaj glavni dio rečenice. Tako je, evo, i u životu čovjeka, nakon ovozemaljske smrti nastavlja se onaj glavni dio, onaj temeljni dio našega života kojim smjeramo, a to je vječnost. Neki dan na internetu gledao neku diskusiju i tamo je bio neki, ne znam, mislim da je bio hinduist, i on se htio narugati s kršćanima, narugati se, evo, što kršćani vjeruju našoj misli, kaže: pa ako kršćani, kad bi kršćani vjerovali u uskrsnuće i da nakon ovo zemaljskoga života će uskrsnuti i živjeti u vječnosti, zašto se onda svi ne ubiju odmah sada da bi odmah mogli ići živjeti u tu vječnost? Rekao bi neko ko ne razumije kršćanstvo, vidi, pa dobar argument, ali za nas kršćane je toliko šupalj da šuplji ne može biti, jer poznavajući našu vjeru i ono što je Krist za nas učinio, što nam je ostavio, znamo da ne ide to tako, nego, evo, Krist je došao na ovaj svijet, utjelovio se, bio čovjek, započeo je izgradnju Kraljevstva Božjega, navještao je evanđelje, radosnu vijest, počeo je, dakle, graditi to Kraljevstvo Božje, a prije nego je uzašao Ocu, dao je svojim učenicima nalog, dao im je misiju i poslanje: idite po svem svijetu, propovjedajte evanđelje i krstite sve u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Dakle, Krist je započeo gradnju Kraljevstva Božjega i onda svojim učenicima, apostolima, ostavio to kao nalog da nastave izgradnju tog Kraljevstva Božjega. A kad god čitamo nešto, evo, što Isus govori apostolima, što njima ostavlja u zalog, tu se, evo, i mi prepoznajemo, prepoznaje se čitava crkva. I evo već 2000 godina, 2000-ljeća, crkva, evo, trudi se, nasljeduje tu autentičnost Isusa Krista, njegove poruke, poruke radosne vijesti, poruke uskrsnuća, poruke vječnoga života. I velim, nekako moramo jako, jako dobro paziti, to nam stalno mora biti na savjesti, da ne dopustimo da s nama završi ta predaja autentičnosti istine, autentičnosti poruke Isusa Krista. Stoga, evo, zadaća je i danas na nama da prenesemo na buduće generacije, dakle, tu autentičnost istine, autentičnost
poruke Isusa Krista, da ne dopustimo da ona potamni, da ne dopustimo bilo kakve devijacije od te istine, neka skretanja ili prilagođavanja modernim vremenima, nego da uvijek evo budemo autentični. Svi jako dobro znamo da se najbolje prenosi i predaje vjera upravo svjedočanstvom života, što jest najteže. Lako je pričati, lako je djecu tjerati u crkvu, ajde idite u crkvu, ajde budite dobri, budite pošteni, budite vjernici, ne znam, i tako dalje, i tako dalje. Ali ako nema osobnog primjera života, te riječi ne padaju na plodno tlo. Stoga upravo svjedoci su potrebni ovome svijetu, svjedoci su oduvijek bili potrebni crkvi, oni su najvažniji element te predaje autentičnosti i istinitosti poruke Isusa Krista. To često slušam ovim uskrsnim izvještajima gdje apostoli govore: mi smo svjedoci toga, mi smo svjedoci, mi smo svjedočili ovome, mi smo svjedočili onome. Jako naglašavaju to da su oni, dakle, svjedoci te Kristove poruke, što im daje, evo tu je autentičnost, da su vjerni to istini, vjerni Kristu. Stoga evo, ako ćemo i mi isto tako biti svjedoci te istine, svjedoci Isusa Krista, bit ćemo autentični kršćani u ovome svijetu. Ali kako? Kako u ovome svijetu koji nas toliko odvlači od Krista? Kako u ovome svijetu koji toliko kao da se urotio da Boga nekako spremi u neku ropotarnicu povijesti, da Boga izbriše iz srca ljudi? Možemo li se boriti protiv toga? Možemo li i u tom mraku biti svjetlo svijeta na što smo pozvani po svome krštenju? Sami od sebe ne možemo ništa. Taman da nas je 50 milijardi, ne bi mogli sami od sebe ništa učiniti, jer čovjek koji, velim, nema u središtu svoga života Krista uskrsloga, taj ne može biti autentičan kršćanin. Jer vidimo i ima, dakle, puno ljudi koji se predstavljaju kao autentični Kristovi sljedbenici, ali zapravo, evo, iskrivljuju Krista i sliku Kristovu i odlače druge od samoga, evo, Gospodina i od te istine koje su apostoli bili svjedoci, koji su, evo, ostavili crkvi već 2000 godina sve do ovih naših današnjih dana. Stoga, da bi bili autentični kršćani, da bismo autentično prenosili istinu o Isusu Kristu, o njegovoj radosnoj vijesti, potrebno je uvijek iznova hraniti se Kristom, dolaziti na taj izvor žive vode, na taj izvor svjetlosti, kako i mi ne bi postali močvare, usmrđena voda, nego uvijek svježa, tekuća, živa voda koja taži žeć, koja liječi, kako bismo uvijek evo bili to svjetlo koje svijetli u tami, koje tama ne može obuzeti. Stoga, kada evo nekako smo kao kršćani evo pozvani, dakle, kao crkva, uvijek se okupljati oko Krista. Svaka nedjelja je mali uskrs, slavimo uskrsnuće našega Gospodina, taj dan kada evo se prisjećamo što je Bog učinio za nas, kada u sebi osvježavamo tu uspomenu na Krista, osvježavamo u sebi i podsjećamo se na tu misiju, to poslanje koje nam je Krist ostavio. Bez toga ne možemo biti autentični. Stoga, kad neko kaže: meni ne treba crkva, meni ne treba misa, meni ne trebaju sakramenti, ja se doma Bogu molim, priče za malu djecu, zavaravanje samoga sebe, nemoguće je. Nemoguće je. Zašto? Zato je isto Isus Krist osnovao crkvu. On je okupio crkvu, on okuplja crkvu po Duhu Svetom i dan danas. I svatko koji je izvan crkve i koji govori o nekakoj vjeri da je on povezan s Bogom, vara sam sebe, klanja se nekom Bogu kojega je on sam stvorio u svojim mislima. Nemoguće je, dakle, za kršćanina živjeti bez nedjeljne Eukaristije. Nemoguće je za kršćanina biti autentični.
i vjeran svome kršćanskom pozivu bez zajednice, bez crkve. A crkva jest ovakva i onakva, mnogi to uzimaju kao izgovor, a šta ću ja tamo, oni tamo ližu oltare, znamo dobro kakvi su oni vani, ili a šta ću ja tamo gubit vrijeme, ili bilo koji drugi razlog koji čovjek uzima. Naravno da je teško živjeti u crkvi, živjeti u zajednici, i sami dobro znate koji živite u obiteljima. Nije lako, svako je udareno na svoju stranu, čoškast, ovakav i onakav, svojim temperamentima, svojim karakterom, i nije uvijek lako. Nije lako niti biti fratar, niti časna sestra, i u toj jednoj zajednici, dakle, gdje svatko ima nekakve svoje ideje, svatko nekako ima ideje što bi trebalo i kako bi trebalo, treba to nekako uskladiti. Nije lako ni u našoj zajednici u St. John's Parku, iz svih krajeva Hrvatske smo različiti običaja, tradicija, različiti karaktera, temperamenta, različitih viđenja povijesti, različiti ovoga ili onoga. Nije lako niti biti u ovoj našoj zajednici, nije lako biti u čitavoj crkvi po čitavome svijetu. Kinezi ovakvi, Latinosi onaki, Evropljani ovaki, Afrikanci onaki, treba to okupiti. Ljudi to ne mogu, ne može to papa sam, ne mogu to biskupi, svećenici i časne sestre sami. To je Duh Sveti koji vodi tu crkvu, ali potrebno je evo u crkvi biti i ustrajati u toj zajednici, u tom zajedništvu. Naravno da nije lako biti kraj onoga koji ti stalno možda koca, koji ti stalno oda po glavi, onoga koji ti je ovakav ili onakav, ali dobro je to za moj karakter da malo skrešem moj egoizam, moju sebičnost, moju oholost, ali isto možda taj čovjek će mi pomoći kad bude najpotrebnije. Stoga evo tu potrebna je doza mudrosti koju opet daje Duh Sveti, koga kada vidimo da je u blatu do grla, ne da mu stavimo još nogu na glavu, da ga nagazimo, da potone do kraja, nego kojega ćemo prepoznati, toga čovjeka treba izvući iz toga blata, toga čovjeka treba zagrliti, dati mu oslonac, podršku u životu. A i opet kada vidimo da neko malo lebdi previše, uvati ga za nogu, čovječe, malo spusti se na zemlju, tu su ljudi, tu trebamo živjeti. Dakle, potrebni su jedni i drugi, i ovakvi i onakvi, ali evo zajednica je uvijek ona koja i ranjava, ali i ona koja i liječi. To je i crkva, i zna raniti, ali zna i liječiti. Crkva kao, evo, majka, dobra majka koja nas uvijek okuplja. Crkva kao dobra majka koja nam daje sakramente, po kojima živimo, koji su onaj taj životvorni duh u nama bez koji ne možemo. I to si moramo posvijestiti i priznati da ne možemo bez toga. Zato jest i crkva rekla, propuštanje nedjelje svete Euharistije bez razloga opravdanoga je teški smrtni grijeh. Nije to rekla bez veze, zato se to njoj tako sprdnulo, pa je tako rekla, nego kao velim dobra majka želi nam naglasiti to. Nedjeljni sastanak je prevažan za nas, za opstanak naše zajednice, za opstanak crkve, i ne možemo biti autentični kršćani ako ne dođemo u zajednicu. I stoga evo i crkva i liturgija naglašava, Krist je prisutan u okupljenoj zajednici, u vama je Krist prisutan. To se jako dobro vidi u liturgiji, evo kada kadimo, lijepo kadimo oltar koji je simbol Krista, kadimo darove koji jesu Krist, kadimo evanđelje, riječ Božju, jer je tu isto prisutan Krist, a onda evo na kraju Elizabeta će evo lijepo stati tu ispred, pokaditi sve vas. Ne zato jer ste sveti i dobri i ne znam kakvi onakvi, ne, nego jer je Krist prisutan u okupljenoj zajednici, u vama, u onome koji sjedi kraj tebe, ispred tebe, iza tebe, i onaj koji možda nije došao, ali za kojega molimo da se isto tako dođe, da se vrati u tu okupljenu zajednicu gdje crkva ono kao kvočka skuplja svoje piliće pod granama, pod svojim ne granama nego krilima, zašto da nas zaštiti. Da nas zaštiti, jer u ovom svijetu smo nezaštićeni bez Krista, bez sakramenata. Ne možemo se boriti protiv mraka sami bez Krista. Ne možemo veli biti autentični kršćani u ovome svijetu bez Krista, bez naših okupljanja. Upravo evo danas na Uskrs, najsvetiji evo dan u godini, posvješćujemo si što je to temeljo za nas kršćane, što je ono što daje život meni, što oživljava moj duh, i to ne može biti vjera koja je neka sporedna stvar.
koja je tu da popunim vrijeme, koja je tu radi tradicije ili folklora, nego trebam imati osobno opredjeljenje za Krista, osobni susret s Kristom, živim i uskrslim, i onda, evo, znam i ne mogu zalutati, jako ću dobro znati što je moja zadaća, moje poslanje u ovome svijetu. Apostol Pavle, iako se neko obeshrabri, misli, nije to za mene, ja sam običan vjernik, ja sam mali kršćanin, ja nisam neki, ne znam, veliki ili ne znam šta. Apostol Pavao svima kaže da se Bog proslavljao po njegovim slabostima. Najprije, dakle, bio je svjestan svoje slabosti, svojih grijeha, svoje ljudske naravi, ali kaže, evo, što je više, odnosno gdje se nagomilao grijeh, nadmoćno izobilova milost. Tamo gdje sam sve više i više slabiji, tu se Bog više još može proslaviti po mome životu, u bilo kojem staležu, bilo koje da smo dobi, bilo kojeg financijskog statusa, bilo kojeg kakvog zdravstvenog statusa ili životne dobi, bilo što, za svakoga od nas ima mjesta u Kraljevstvu Božjemu. Svakom je od nas u ruke dan taj čekić da izgrađujemo to Kraljevstvo Božje, da kucamo i tucamo po tom Kraljevstvu Božjem, da ga gradimo, jer to je, evo, naša zadaća, naše poslanje. A Bog se, evo, proslavlja po našim slabostima. Bog se proslavlja i pokazuje se velik tamo gdje po slabom, grešnom čovjeku se počine i događaju čudesna djela. To se događa po nama kršćanima. Nije prošlo vrijeme čudesa. Nisu se čudesa događala tamo u Starom Zavjetu kada je Mojsije otvorio ono, razgrnuo ono more, kada je Bog hranio, kada im je padala hrana s nebesa, kad su čudesno učinili ovo ili ono, kada je Isus liječio, uskrišavao, ozdravljao, umnažao kruh ili nešto. I danas su i živimo u tim mesijanskim vremenima, vremenima uskrsloga Krista, i čudesa se mogu i moraju događati po nama. Gdje i kako? Evo samo jedan primjer. Sveta majka Terezija, ona u Indiji, jedna slaba starica, što je učinila? To da čitav svijet zna za nju. Toliko, evo, kaže, ja sam spasila svijet, ako sam jedno dijete maknula s ulice i stavila ga tamo u sirotište, ako sam jednog siromaha nahranila, ako sam nekom bolesniku povila rane ili nešto, to su čudesa koja danas, nažalost, ni u crkvi više nisu čudesa, nego su čudesa kad se neko ukaže, ne znam, Gospa vamo, ovaj tamo, Presveto Trojstvo tamo, tramvaj se onom ukaže tamo, to su čudesa crkve. Ali kad jedan kršćanin nekom uputi lijepu riječ, koji možda, evo, čovjek je naumio oduzeti si danas život, dosta mu je svega, dođe kršćanin do njega, zagrli ga, čestita mu Uskrs, lijepu riječ mu kaže, reče mu, ajde idemo popit kavu, ajde ići ćemo sljedeće nedjelje na misu zajedno, spasio je život tom čovjeku. Pa zar nije to čudo? Zar nisu to takva čudesa koja Bog od nas traži, koja se mogu činiti po nama, jer smo osposobljeni za to kao kršćani, jer to možemo, a i moramo, jer smo pozvani to činiti. Stoga, draga braća i sestre, neka uskrsli Krist u nama rasprši tame u koje smo upali, jer svi smo upali u nekakve raznorazne tame, gdje smo se predali i duhu ovoga svijeta, gdje smo se predali raznorazni, ne znam, razmišljamo samo nekim teorijama zavjere ili glupostima, umjesto da se ugledamo u Krista, da ovdje zatvorimo glavu, ne u tamo one Facebooka i gluposti kojima se hranimo, nego živim Kristom, njegovom porukom, porukom optimizma, porukom radosti, porukom oproštenja. Bez toga nećemo živjeti kao uskrsli zajedno s Gospodinom. Bez, evo kako i sam kaže, ako ne, od srca svako ne oprosti svome bratu i sestru, neće vidjeti Kraljevstva Božjega. To je Isus Krist rekao, to je njegovo obećanje. Stoga, braćo i sestre, prije nego bude kasno, stanimo na taj put obraćenja, stanimo na put Krista uskrsla živa i shvatimo da nema druge alternative u ovome svijetu za kršćanina. Ne možeš Krista naći nigdje drugdje.
nego u crkvi, okupljenoj zajednici, Božoj riječi, euharistijskom Isusu, tamo, evo što nam crkva, kao dobra majka, na pladnju sve daje, besplatno, ali zato jer je besplatno, onda možda ne shvaćamo kolika je vrijednost toga, jer ako kažeš besplatno, to ništa ne valja. Da bi, ne znam, za ulazak u crkvu, na svaku svetu misu, bila ulaznica $1000, pa to je onda nešto vrijedi onda ako je tako. Mislimo da možemo trgovati s Bogom, kupovati Boga. Bog nam besplatno daruje život, besplatno nam daruje samoga sebe, daruje nam ono što je potrebno za naš duhovni život, a kako se mi odnosimo prema tome? Stoga, evo, braćo i sestre, oživimo svoja krsna obećanja, oživimo ono na što smo pozvani kao kršćani, prestanimo zavaravati sami sebe, iziđimo iz tamnih zakutaka naših srdaca i budimo konačno to svjetlo u svijetu koje smo pozvani biti. Amen. Ispovjedit ćemo sada evo svoju vjeru, kako to činimo na krštenju. Odričete li se grijeha da živite u slobodi, djece Božje? Odričete li se zavodljivosti zla da vas grijeh ne nadvlada? Odričete li se Sotone, začetnika i vođe grijeha? Vjerujete li u Boga Oca, svemogućega stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desna Ocu? Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? To je vjera naša, to je vjera Crkve, njom se dičimo, nju ispovjedamo, u Kristu Isusu, Gospodinu našemu.
malo više vode za nadoknaditi ovu čitavu godinu što nije bilo. Slaveći Kristovu pobjedu nad grijehom i smrću, uputimo svoje molitve nebeskom Ocu da i nas učini dionicima novoga života. Recimo zajedno, usliši nas, Sveti Oče. Za crkvu koju si u euharistijskom tajstvu ostavio trajan spomen Kristove muke, smrti i uskrsnuća, da bude razlomljeni krug za mnoštvo oni koji podnose nevolje i stradanja, molimo te. Za papu našega Franju, biskupa Antonija, sve biskupe, svećenike i đakone koje si pozvao u svoju službu, da uvijek odvažno navještaju nadu u vječni život, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Za kršćane koje si po kupelji preporođenja pridružio svom narodu, da budu istinski navjestitelji vjere i nade svima koji traže pravi smisao svojega života, molimo te. Za ljude kojima je povjerena briga za opće dobro, da brižno bdiju nad duhovnim vrijednostima koja su duša kulture i civilizacije svakoga naroda i plemena, molimo te. Za ovu zajednicu koju okupljaš oko svoga svetog stola, da tvojom milošću živi kao dijete svjetlosti i raduje se Kristovoj pobjedi, molimo te. Za našu pokojnu braću i sestre koji su završili svoje ovozemaljsko putovanje, da ih učiniš dionicima uskrsnuća svoga sina, molimo te. Gospodine Bože, ti si uskrsnućem svoga ljubljenoga sina uništio grijeh i smrt, te sve ljude pozvao na novi život u svjetlu istini. Ispuni nas, molimo te, svojim duhom i daj nam milost da živimo kao svjedoci novoga neba i nove zemlje, po Kristu, gospodinu našemu. Thank you.
Molite, braćo i sestre, da vam moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primi, Gospodine, dar što ga na dan Vazma radosni prinosimo za žrtvu, kojom se Tvoja crkva nanovo rađa i hrani. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da Tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito danas svečanije slavimo, kad je križ žrtovan naš vazmeni jaganjac. On je naime pravi jaganjac koji oduze grijehe svijeta, svojom smrću on je uništio našu smrt i svojim uskrsnućem obnovio naš život. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile i s njima anđelske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave bez prestanka. Slavimo te, Oče sveti, velik si, sva si djela svoja mudro i s ljubavlju učinio. Čovjeka si sazdao na svoju sliku i povjerio mu brigu za cijeli svijet, da služi samo tebi stvoritelju, a svemu stvorenju gospodari. A kad je neposlušan izgubio tvoje prijateljstvo, nisi ga ostavio pod vlašću smrti, nego si svima milosrdno pritekao u pomoć da te tražeći nađu. Više si puta ljudima i savez ponudio i poučavao ih po prorocima da iščekuju spasenje. I tako si, Oče sveti, ljubio svijet, da si nam u punini vremena poslao spasitelja, jedinorođenoga sina svoga. Utjelovljen po duhu svetom i rođen od djevice Marije, živio je s nama, nama u svemu jednak osim u grijehu. Spasenje navještao siromasima, otkupljenje sužnjima, tužnjima radost. A da ispuni tvoj naum, predade se u smrt, i uskrsnuši od mrtvih, smrt uništi, život obnovi. I da ne živimo više sebi, već njemu koji za nas umrije i uskrsnu, onima koji vjeruju u Oče, posla kao prvi dar od tebe Duha Svetoga, da on u svijetu djelo njegovo dovrši i izvrši svako posvećenje. Molimo te zato, Gospodine, neka Duh Sveti posveti ove darove, te postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista, da proslavimo ovo veliko tajstvo što nam ga On ostavi za savez vječni. I kada dođe čas da ga ti, Oče sveti, proslaviš, jer je ljubio svoje koje bijahu na svijetu, ljubio ih je do kraja, i dok su bili za večerom, On uze kruh, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako uze kaleš pun roda trsova, tebi zahvali dade učenicima svojim govoreći:
Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo. Tvoje Uskrsnuće sluče slavimo. Tvoje slavi dolazak iščekujemo. Zato i mi, Gospodine, slaveći sada spomen čin svoga otkupljenja, spominjemo smrt Kristovu, njegov silazak u carstvo mrtvi, ispovjedamo njegovo uskrsnuće i njegovo uzašašće tebi s desna, te iščekujući njegov slavni dolazak, prinosimo ti njegovo tijelo i krv, žrtvu tebi ugodnu i svemu svijetu spasonosnu. Pogledaj, Gospodine, na žrtvu koju ti sam pripravi crkvi svojoj i dobrostivo daj da svi pričesnici ovog jednog kruha i kaleža Duhom Svetim sabrani u jedno tijelo, u Kristu postanu živa žrtva na hvalu slave Tvoje. A sada, Gospodine, spomeni se svih onih za koje Ti prinosimo ovu žrtvu, ponajprije sluge svoga pape našega Franje, biskupa našega Antonija i sveg zbora biskupa, sveg svećenstva i oni koji Ti prinose i ovi što pred Tobom stoje, svega naroda svoga i sviju koji Te traže iskrena srca. Spomeni se i svih onih koji preminuše u miru Krista Tvoga i svih pokojnika kojih je vjera samo Tebi znana. Oče blagi, daj svima nama djeci svojoj, da s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, svetim Josipom, svojim apostolima i svetima postignemo baštinu nebesku u Tvome kraljevstvu, gdje ćemo Te sa svim stvorenjem, oslobođeni raspadljivosti grijeha i smrti, slaviti po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. O Kristu, Iskrista mi, o Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve,
daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Jaganjca Božjeg, evo onoga koje oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uničeš potkrov moj, nego samo reci riječ i ostavit će.
Pomolimo se. Bože, obnovio si svoju crkvu vazmenim otajstvima, štiti je trajno svojom dobrotom i privedi k slavi uskrsnuća. Po Kristu, Gospodinu našemu. Izvolite sjesti, poslušajte obavijesti. Preminuo je Ante Petković, sprovod će biti u četvrtak u 9.30 krunica u 10 sati misa, pa pokojnog Antu preporučujemo milosrđu Božjem, a obitelji izražavam sućut. Htio bih se zahvaliti svim onima koji su bili na bilo koji način angažirani oko liturgije Velikoga tjedna, našim evo vrijednim ministrantima, čitačima, pjevačima, volonterima u studiju, volonterima na ulazu u crkvu, sakupljačima milostinje, časnim sestrama, evo i svima koji su velim na bilo koji način bili uključeni u liturgiju Velikoga tjedna. Bez vas evo ne bi ovako to lijepo i svečano proslavili, a od srca vam hvala. Redovite aktivnosti u našemu centru, molitvene grupe, vjeronauk, grupe mladih i sve ostale aktivnosti počinju od idućega ponedjeljka, 12. travnja. Pa evo ima, sada danas je bilo i bit će dosta mladih u crkvi došlo na misu, pa evo njih posebno potičem na grupu mladih utorkom u 8.30 na večer, gdje evo i udruženje i rast u vjeri zajedno evo imamo evo dakle ta okupljanja, pa potaknite svoje mlade, djecu, unuke da dođu, a to je grupa mladih i nekako je i cilj tih grupa mladih koji se okuplja oko crkve, da se tu mladi upoznaju, da se rode ljubavi, da se i evo i ožene, da se evo tu ljudima kojima je vjera bitna, dakle evo potaknite ih za njihovo dobro da dođu, barem jednom da dođu, ako im se ne svidi nikom ništa, evo, ali pošaljite ih barem jednom neka dođu da vide, a sigurno će svidjeti, jer evo to su mladi ljudi koji su okupljeni evo oko Krista, zaljubljeni u Krista, pa posebno i potičem da oni dođu. Možete donositi ove kutice za Project Compassion koje ste skupljali preko Korizme. Jednako tako podsjećam da do kraja ove godine skupljamo vaše donacije za potresom pogođena područja, kako i gdje uplatiti, imate na plakatu izvan crkve, imate isto tako i u listiću i na našim društvenim mrežama, pa pogledajte. I podsjećam, sutra je misa u 10.30 sati, primat ćemo molitvene nakane, pa onda prije mise, evo, bit će sestra u uredu, pa možete upisati svoje nakane. A sada ćemo blagosloviti hranu, jel ima neko? Ima, vidio sam par košarica, pa evo, izvolite ustati. Braćo i sestre, Uskrs je blagdan obnove čovjeka i svijeta. Kristovom smrću i uskrsnućem otkupljen je čovjek i cijeli svemir. Zato nam valja živjeti novim životom. Neka nas svaki obrok podsjeća i poziva na gozbu tijela i krvi Kristove, na ljubav koju je Isus pokazao na posljednjoj večeri i na lomljenje kruha u kojem su učenici prepoznali uskrsloga Gospodina. Pošto smo po svetim sakramentima krštenja potvrde Eukaristije s Kristom uskrsnuli na novi život, neka nam ovaj blagoslov hrane bude znak te novine, da u blagovanju te blagoslovljene hrane i u zajedništvu svoga obiteljskoga stola budemo trajno povezani s uskrslim Gospodinom i živimo kao novi ljudi. Bože, ti si po smrti uskrsnuću svoga Sina Isusa Krista obnovio ljudski rod i cijeli svemir. Blagoslovi ovu hranu i piće, ovaj kruh, meso, jaja, ostale plodove zemlje, da nam budu znak vazmene obnove. Daj da svi koji blagoju ustraju tvojoj milosti i uvijek žive kao novi ljudi, po Kristu, Gospodinu našemu. Thank you.
raduj se i veseli se, Djevice Mario, aleluja. Jer je uskrsnuo Gospodinu istinu, aleluja. Pomolimo se, Bože, koji si se dostao razveseliti svijet uskrsnućem svoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, daj molimo te da po njegovoj majci, Djevici Mariji, postignemo radosti vječnoga života po istom Kristu, Gospodinu našemu. I na kraju ove svete mise, evo svima vama, želim čestitati Sveti Uskrs u ime naših sestara, sestre Anđelite, Iluminate, Tereze, Tarzicije, Margarete i sestre Mare i fra Petra, mene. Hvala vam, evo što ste zajedno s nama sudjelovali, slavili ova sveta, najsvetija od tajstva, neka uskrsli u vama, evo, čini uvijek sve novo, raspršuje tamu vašega života i uvijek vas poziva da živite svoja krsna obećanja. A u tome neka vam pomogne i Božji blagoslov. Gospodin s vama, naklonite glave na blagoslov. U ovom svetom vazmenom danu blagoslovio vas svemogući Bog i čuvao od svakoga grijeha. Bog vas je obnovio uskrsnućem svoga jedinca, on neka vam daruje i besmrtnost. Nakon blagdana muke Gospodnje, vi što radosno uđoste u vazmeno slavlje, prispjeli sretno svi zajedno vječnom uskrsu. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda. Idite u miru, aleluja, aleluja.